Lijep pozdrav. Rješavamo deveti zadatak, lekcije, problemski zadaci, zbirka element. Aritmetička sredina dvaju brojeva je 185. Kad veći podijelim s manjim, dobijem 2 i ostatak 40. Što je y? Amo ovako, imam dva broja, dakle prvi broj ću nazvati x, nek to bude veći, a drugi y. X je veći broj, to svakako zapišite, a y je manji broj. Što sad? Njihova aritmetička sredina, što je to? To je njihov prosjek. Dakle, x plus y kroz 2, to je njihov prosjek. Kao da imate, dobijete dvije ocjene, veća i manja, zbrojite, podijelite s 2, prosjek je 185. Kad veći podijelim s manjim, x podijelim s y, dobijem 2 i ostatak 40. I sad mnogi od vas napišu ovako. Pa kako je to moguće? Pa onda 2 plus 40 i 42. Kako se drugačije može zapisati ovo? Prvi dijeljeno drugi je 2. Osim x dijeljeno y je 2, mogu ovako. X je y puta 2, je tako? Ako dijelim x sa y dobijem 2, x je y puta 2. I sad tu ide ostatak. Znate šta? Kad ja njih sad pomnožim, y puta 2, ja neću dobiti x, nego još trebam onaj ostatak dodati 40. Dakle, ne pisati ovako jednadžbu, nego ovako. Ovo je prva, x plus y kroz 2 je 185, a druga je x je 2y plus 40. Možete metodom kojom hoćete i to je to. Dobiju se rješenja. E, samostalno sad to riješite. X je, ovo nije teško, sustav. X je 260, y je, čini mi se, 110. Hajdemo provjeriti. Njihov prosjek, kad ih zbrojimo, je 370 kroz 2, zaista 185. 260 je li 2 puta 110, što je 220, i 40, točno 260. Evo, to je to. Hvala što ste gledali ovaj video. Znači, ovo je ova ključna caka.